Zdravo svima! Danas ćemo vam pokazati jedan vrlo koristan video kako možete napraviti fenomenalnu prihranu za paradajz u vašem vrtu. Od njega će vaše rajčice bujati kao nikada do sada. Zato su vam potrebna samo 3 sastojka koja sigurno imate u vašem domu. I zato ostanite sa nama do kraja videa. Paradajzi ili rajčice su biljke koje zahtijevaju obilnu količinu hranjivih tvari, posebno kiseonika, fosfora i kalijuma, kako bi se razvile zdravo i obilno plodile. Redovno promatrajte svoje paradajze kako biste uočili znakove nedostatka hranjivih tvari ili prekomjernog gnojenja. Promjene u boji lišća ili sporiji rast mogu biti znakovi da je potrebno prilagoditi prihranu. Zato ćemo danas koristiti prihranu bogatu s kiseonikom, kalijem i kalcijem. Prvi sastojak koji imamo je talog od kafe, kojeg ćemo dodati u 1 litru mlake vode. Talog od kafe sadrži razne hranjive tvari koje su korisne za biljke, uključujući kiseonik, kalijum, fosfor, magnezijum i ostale minerale. Kava je blago kiselkasta, pa talog od kave može pomoći u regulisanju pH vrijednosti tla, posebno ako je tlo previše alkalno. Zatim dodajte kašiku drvenog pepela. Drveni pepeo je izvrstan izvor minerala i elemenata koji su korisni za biljke. On sadrži visok udio kalijuma, što je važno za razvoj cvjetova i plodova biljaka. Kalijum također pomaže biljkama da ojačaju stanice stjenke, što ih čini otpornijima na bolesti i štetnike. Treći sastojak je sveže mlijeko. Nadodajte 100 ml svježeg mlijeka koje sadrži proteine, minerale poput kalcijuma i kalijuma te mliječne šećere poput laktoze. Primjena mlijeka može poboljšati rast biljaka i potaknuti obilnije cvjetanje. Hranjive tvari u mlijeku mogu osigurati biljkama dodatnu energiju potrebnu za razvoj i cvjetanje. Sve to dobro promiješajte te još ostavite da odstoji 24 sata u vodi kako bi se oslobodile hranjive tvari. Zatim smjesu razrijedite s još 2 litre vode. Po mogućnosti možete i procijediti i staviti u prskalicu. Zalijevati možete razno povrće, paradajze, salatu, luk, rotkvice, paprike i ostalo. Ovo činite 2 puta mjesečno. Hvala vam puno na podršci koju nam dajete. Bili bismo sretni da pogledate i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na vašem ekranu. Hvala vam puno i pozdrav!